Ajmo korak dalje. Na društvenim mrežama Osijeka, na reakcije na ovu utakmicu i na raznim njihovim forumima navijačkim su poprilično negativne po pitanju njihovog sportskog direktora. Pa Miho, ako ne treba smijeniti trenera, kakav je status Ivice Kuleševića? Pa status je dobar. Njegov status je uvijek dobar. Čovjek je tu već koliko godina. Ili je trener bio, ili je bio u omladinskoj školi, ili je uvijek je tu negdje čovjek. Čovjek radi, treba pustiti čovjeka da radi. Institucije neka rade svoj posao. Zadnji put smo pričali o Osijeku. Ja sam rekao da je Osijek imao drugi najgori, jer je bila tema reprezentacija. Neko na Patronu postoje pitanje o Osijeku. Ja sam rekao da je Osijek odradio drugi najgori prijelazni rok u ligi. Zašto sam to tako rekao? Zato što imam jedan nazovi hot take koji želim obrazložiti za prvo mjesto, ali Osijek je ovog ljeta izgubio ponovo hrpu igrača. Nije nadoknadio one što je izgubio prošle zime i prošlog ljeta, znači tu je već se krenulo osipat kadar, sad se to još dodatno nastavilo i imaš tu rupu u obrani koju si pokušao krpat kako tako, najavljivao si, niko te nije povlačio za jezik, najavljivao si da će doći još 2, 3, 4 igrača, kod najvećeg pojačanja doveo si tipa koji objektivno nije pokazao puno toga u Turskoj i koji je još uvijek projekt. Tako da očekivati tako igrača da ti uskoči i pokrpa obranu po meni nije realno i mislim da Osijek iz te perspektive nije napravio puno. Sad, Nenad Bjelica ima puno toga za reći. Nenad Bjelica ima i razloge zašto to želi pričati, jeli, na način na koji se rastao sa klubom i sve ostalo, ali po meni u pravu. Ta neka njihova nazovi zaokret u politici, nije to nešto što je smisleno napravljeno i nije to nešto što je napravljeno s nekakvim planom i programom. Jer da je napravljeno s planom i programom, vjerujem da se ne bi Osijek doveo u ovu situaciju i da ti najavljeni igrači koji nisu došli, koje eto Kulešević kaže da su prebačeni za zimu, da bi to onda trebalo dovoditi mlađe igrače, igrače koji su slobodni, znači na kojima možeš nešto zaraditi, a da ti temeljno ulaganje nije visoko. Jer sad ipak htio ili ne htio u toj slačionici imaš i nekakav disbalans, imaš igrače koji su dolazili protekle 2 godine, koji imaju prilično visoku lovu, prilično veliku plaću primaju i njih se nisi ni rješavao, nisi se oslobađao tih ugovora, nisi prodao ono što si možda i mogao prodat, a onda dolaziš s druge strane da sad kao dovodiš mlade igrače, po meni Živković je pokazao i na ovoj utakmici da se na njega može računat, da ti on ima šta dat, prodao si svog mladog stopera koji ti je možda mogao biti nekakav projekt, ja ne vidim gdje to vodi. Ja mislim da je to jedan prilično loš prijelazni rok i ko će za to odgovarati? Vjerojatno niko i ne mora se sve ni plaćati otkazom. Samo mislim da je Kulešević ovo već drugi, treći prijelazni rok gdje se on tu nešto hvata za neke slamke i gdje je njegov nastup iza toga zapravo najveći problem. Jer on je prošli, ako se sjećaš ono u kakvom je stanju Osijek, znaš, ako ti ne priznaš da imaš problem, a teško ćeš ga riješiti. Pa sad ti se pravi važan koliko god želiš, teško ćeš ga riješiti nakon toga.